Poštovani gledatelji, dobar vam dan. U današnjoj emisiji vodimo vas na 25. Osječki jesenski sajam. Također posjetili smo obitelj Dubočanac, a koja još uvijek drži do nekih starih slavonskih recepata. Donosimo i priču našeg proizvođača jagoda Matije Brinjaka, te progovaramo i o problemu napuštenih životinja. Više o svemu u nastavku. U Osijeku je svečano otvoren 25. po redu jesenski sajam. Sajamski priredbeni program obuhvaća poljoprivredu, prehranu, gospodarstvo i obrtništvo, a iza svega stoji Osječki sajam d.o.o. pod pokroviteljstvom Osječko-baranjske županije, grada Osijeka te Županijske gospodarske komore. Već 25 godina duga je tradicija sajmovanja u gradu na Dravi. Osječki jesenski sajam tako je ponovno otvorio svoja vrata posjetiteljima i brojnim izlagačima. Svečano ga je nakon nastupa lokalnog kulturnog umjetničkog društva Slavonija otvorila ministrica poljoprivrede Marija Vučković. Kad govorimo o sajmovima, onda je važno isticati što za nas znače tradicionalni proizvodi, na koji način ih želimo učiniti prepoznatljivim, vidljivim, drukčijim, jer je to jedini put za malu i otvorenu zemlju. Sam broj 200 izlagača iz zemlje i inozemstva. Ukupan sadržaj aktivnosti koji će se odvijati u 3 dana sajamske priredbe neupitno svjedoče o njezinom značaju, potrebi, opravdanosti, njegovanja i razvijanju sajamske tradicije. Mi kao zemlja koja se posljednja priključila u punopravno članstvo u EU od 2013. godine, na europskoj razini uspjeli smo zaštititi 35 proizvoda. Neki od njih završili su i na štandovima Osječkog sajma. Degustirati, razgledavati, upoznati se s njima došli su brojni posjetitelji. Bila je ovo prilika i za obrtnike, gospodarstvenike te naravno nezaobilazno OPG-ovce da svoje usluge i proizvode prezentiraju. Imamo ekološki uzgojen sok aroniju koje cijedimo, hladno prešani sok, nema nikakvih primjesa, to je znači čista tvar, jako je zdrav za imunitet, općenito za anemičare jako dobar. Pa imamo i ostale proizvode od aronije kao što su čaj i pekmez i imamo naravno i med od kestena, cvjetni, livada i bagrem. Obrt postoji eto niti godinu dana, bavim se sa proizvodnjom domaće tjestenine, znači isključivo domaće tjestenine. Nina rađena sa jajima i brašnom. Bez ikakvih dodataka, bez ikakvih konzervanasa i ne znam čega. Sve je znači prirodno. Od ovih obojanih to je isto bojano, znači sa špinatom, sa ciklom. Znači opet na prirodan način je bojano. Visoki uzvanici sajamski program su i obišli, a on uključuje poljoprivredu, prehranu, ekologiju, graditeljstvo i zdravlje. Ove godine naglasak je bio na braniteljskoj populaciji, njihovim zadrugama, te ženama, poduzetnicama i obrtnicama. Jedna od njih je i Marijana, a koja se bavi uzgojem lavande te raznovrsnih proizvoda od ove zahvalne kulture. Mi mali poljoprivrednici, OPG-ovci ne bi imali šanse se pojaviti na ovakvim sajmovima zato što su izrazito skupi. Ovako nam jako vrlo dobro dođe ovakve situacije, pogotovo za žensko poduzetništvo i vrlo smo zahvalni na tome. Naša zadruga trenutno broji 16 članova, od kojih je 2/3 branitelja. Bavimo se uzgojem plavih šljiva i prerađevina od naših proizvoda. Znači, isključivo radimo proizvode od naših sirovina, ne kupujemo sirovine od drugih proizvođača. Na sajmu neizostavna i bogata gastroponuda. Tu je i najnovija poljoprivredna mehanizacija, a sajam je obuhvatio i 27. nacionalno ocjenjivanje kvalitetnih sorti meda. Svemu se priključila najstarija hrvatska pčelarska udruga, ona iz Osijeka. Danas je bio medni doručak, to je jedna manifestacija koju smo mi predložili u buduće, da na sajmu bude tradicionalno, da bi svaki put jedan od OPG-a koji je zainteresiran, kao što ste rekli, puno je pčelara ovdje, puno oni imaju štandova i prodaju, da bi svaki od tih pčelara mogao sebi napraviti jednu promociju svog OPG-a i u principu, s druge strane, da bi educirali djecu i roditelje u školama da konzumiraju med.
25. Osječki jesenski sajam održan je u suradnji s Hrvatskom gospodarskom komorom, a puna podrška stiže i od gradskih vlasti. Želim vam svima puno dobrih kontakata, dobrih poslovnih sastanaka, dobrih poslovnih uspjeha, je sajam je upravo mjesto gdje se takve stvari i rade. Treba ga iskoristiti na najbolji mogući način. Osječko-baranjska županija, kao što i župan reče, je poljoprivredni kraj. 220 tisuća hektara se nalazi na prostoru Osječko-baranjske županije i ona je sigurno lider i predvodnica kada je u pitanju poljoprivredna proizvodnja. Sajmovanje je nešto što je zasigurno bitno za Hrvatsku državu i bez toga nema napred. Sajam je prošao i pod pokroviteljstvom Osječko-baranjske županije, a župan Anušić najavljuje i skorašnje preseljenje sajma na novu lokaciju, gospodarski centar koji je pri kraju. Napokon imat ćemo sajamski prostor kakav trebamo imati, kakav zaslužujemo kao najveći grad i najveća županija istoka Hrvatske. I definitivno od iduće godine krećemo u jednu novu dimenziju sajmovanja, i ne samo sajmovanja, nego općenito gospodarskih aktivnosti. 65 milijuna kuna je vrijedan taj projekat. Gradi se u suradnji Osječko-baranjske županije, grada Osijeka i Ministarstva regionalnog razvoja i EU fondova i vrlo brzo ćemo i predstaviti javnosti. Moja procjena, to je procjena izvođača, da ćemo do kraja godine, to je već u 12. mjesecu, biti u potpunosti taj prostor i gotov. Na taj način sve sajamske aktivnosti u Osijeku bit će na jednom mjestu, a važnosti sajmovanja jako su svjesni i oni za koje su i osmišljeni sami izlagači. Ljudi zapravo mogu i vidjeti i vas i vaše proizvode uživo. Naravno imamo i Facebook stranicu, web stranicu, ali ipak je ovaj kontakt jedan na jedan nekako najbolji. Da bi opstali uopće na tržištu, vi morate uvijek nešto novo smišljati, jer su klijenti sve zahtjevniji. Ima nas dosta i morate konkurirati zapravo. Nedjelja je i zadnji dan jesenskog sajma, a organizatori već sada stvaraju kontakte i preduvjete za onaj proljetni. Hrvatska udruga za organizaciju natjecanja orača, grad Prelog i Ministarstvo poljoprivrede u prošli petak i subotu organizirali su 18. državno natjecanje u oranju koje se održalo u Prelogu. Na natjecanju je nastupilo 27 orača, 14 u kategoriji plugova ravnjaka i 13 u kategoriji plugova premetnjaka. Prvo mjesto u kategoriji ravnjaka osvojio je Saša Višak iz Koprivničko-Križevačke, a najbolji u premetnjacima bio je predstavnik Bjelovarsko-Bilogorske županije. Ekipno je pobijedila Koprivničko-Križevačka, a najstariji orač bio je Željko Šebalj iz Virovitičko-Podravske županije. Prova ili proja pomalo je i zaboravljena težačka hrana u slavonskim selima. Brojna domaćinstva još uvijek drže do ove tradicije i starih recepata. Jedna od njih je i obitelj Dubočanac iz Lužana, a koja je za naše kamere pokazala kako se priprema i pravi ova slasna i ukusna slavonska delicija. Prova je slavonska delicija koja stoljećima živi u našim selima. Do ovog starog recepta drži obitelj Dubočanac iz Lužana. Glava kuće, gospodin Karlo, objašnjava nam, sve kreće od kvalitetnog kukuruza. Najbolji osmak, isključivo namijenjen za ljudsku prehranu. Svaki koji uzmete iz kuruzane, on ima 8 redi. Može biti 9, jer su vrućine i parenja i ne znam ja tako dalje, bude nekad i šaren i tako, ali uglavnom 8 redi, on je isključivo sa bijelim baturkom i žuti klip. To je osmak kukuruz. On nije za ništa drugo, nek sam za ljudsku ishranu. Osim žutog osmaka, koji se uvelike razlikuje po kvaliteti od današnjih hibrida, u pripremi prove koriste i bijeli kukuruz, također naša stara sorta. Nakon što se s njega zrno oruni, ide na prosijavanje. Pokupi se sve, gdje ima koji baturak, slučajno zrno da je osjetljivo, falično ili nešto, to se izbaci. A na taj način dobije se samo čisto i zdravo zrno koje ide na mljevenje. Za to koriste, kako nam Karlo objašnjava, mlin star oko 100 godina. Riječ je o onome kamenom s dva kamena za mljevenje, a kojeg je prebacio s rijeke Orljave, nekadašnjeg poznatog mlinarskog kraja. I ovo tera motor, jer nema vode, došlo je s Orljave, ali je s obzirom na mal kapacitet napravljeno da isto vrti kao da voda tera, lagano ga vrti. I što je još najbitnije, ne pali se zrno. Znači, zrno se ne pali, a kad se zrno ne pali, kvalitetno je brašno.
Kada su mlinovi u pitanju, Karlo dodaje da nas su prava rijetkost. Kaže nam, u Brodsko-posavskoj županiji kamenih starinskih mlinova više niti nema. Na rijeci Orljavi, od Slavonskog Kobaša, od Ušća, od Ušća gdje ulazi Orljava u Savu, do Brodskog Drenovca je bilo 20 mlinova. Svi su mlinovi radili i svi su seljaci vozili žito, ječam, kukuruz i ne znam ja šta. Mlit, čak ljudi nisu imali ove šrotare za mlit svinjama i to, pa su vozili u mlin. I svi su mlinovi radili, danas ni jedan. Nakon što se kukuruz samelje, ide se u kuhinju. Nakon što brašno dođe u kuhinju, od njega se priprema prova, proja, kukuruza, kuruza, kako je tko zove. A ovdje na gospodarstvu u Lužanima vrijedno je priprema gospođa Ruža. Gospođo Ružo, evo kako se prova priprema? Ovako, to je starinsko jelo koje smo mi od davnina, pokojna svekrva, pokojna mama pripremala, pa tako i ja, jer je to zaboravljeno jelo, a ljudi to jako vole i cijene sada. Nekad se ona radila u velikim tepsijama i nosila u polje na rad sa mesom, sa slaninom, sa svime, a sada se priprema kao u manjim posudama zbog rezanja, zbog djece, zbog svega. Recept je jednostavan, brašno, ulje, voda, sol, nakon čega ide u pećnicu. Ruža napominje, bez prove nekada se nije moglo zamisliti ići u polje raditi, a iako je riječ o starinskoj recepturi, ljubitelja ove delicije još uvijek ima. Ljudi ga cijene, ljudi ga sada cijene i vraćaju se na to staro jelo, jer to su ljudi jeli i zbog zdravlja i zbog što nisu imali što drugo, ali je to i kvalitetno za jest. I ljudi stvarno traže sada to dosta. A dok je obitelji poput Dubočanaca, koji na svom gospodarstvu pripremaju sve, kako se kaže, od polja do stola, ono što je očuvalo i odhranilo generacije Slavonaca neće otići u zaborav. Matiju Brinjaka, proizvođača jagoda nedaleko Pakraca, posjetili smo početkom svibnja. Tada se i sam pripremao za nova ulaganja na svom gospodarstvu. No sada mu je, kao što smo mogli vidjeti u javnosti, na kućna vrata stigla neugodna vijest. Agencija za plaćanje blokirala mu isplatu drugog dijela potpore, a je li razlog opravdan ili bizaran, procijenite sami. Obitelj Brinjak iz Velikog Banovca kod Pakraca bavi se horizontalnim uzgojem jagoda. U veljači prošle godine prošli su na mjeri 631 u vrijednosti 15.000 eura, a čiji je natječaj raspisao Lak zeleni trokut. U poslovni plan kojeg su ispunili s konzultantom uveli su novu liniju za proizvodnju soka te plastenik širine 11 metara. Taj poslovni plan uspješno je obavljen, evo sad ove godine to je došlo do kraja, poslovni plan je ispunjen, isplata druge rate je trebala biti sad u 7. mjesecu, međutim poziv iz agencije nakon 3 mjeseca od podnesenog zahtjeva za isplatu druge rate, stigao je poziv iz agencije za plaćanje iz Zagreba i traže me građevinsku dozvolu ili glavni projekat za plastenik. Na taj način stopirana mu je isplata drugog dijela potpore, a građevinsku bi trebao platiti još dodatno 10.000 kuna. Nije problem ni tih 10.000 kuna, nego je problem taj što to u natječaju koji je raspisao LAG uopće nije bilo navedeno da je potrebno ishoditi u vezi ako se uzima plastenik veći, odnosno širi od 10 metara. Matija kaže, osim što nigdje nije pisalo, o tome ga nitko nije obavijestio, pa čak niti konzultant koji je projekt radio. Ne mogu ja znati sve zakone, jer da šta oni mogu sad mene tražiti, ne znam, ja imam plastenik 700 kvadrata, sad oni mene mogu tražiti, ne znam, prevelike plastenik, moraš zaposliti jednog radnika i to može ići u beskonačnosti. A nigdje ne piše, znači nigdje ne piše taj dio da ukoliko je potrebno tih širi od 10 metara plastenik, da je potrebno ishoditi građevinsku dozvolu i to je najveći problem. Po zakonu o gradnji Matija će dozvolu morati ishoditi, a sve mora priložiti do 30. lipnja sljedeće godine, kada se projekt zaključuje, u protivnom sredstva će morati vratiti. Ja ne bježim od toga, ja sam samo u javnosti izašao s time da je problem taj što se uopće ne u natječaju ne govori ništa o tome. Ne znam, mi pokupite prvi dio sredstava 7.500 eura, dođe isplata za drugi dio, niko vam ništa ne govori, e sad kad si ti uložio svojih 7.500 eura, e sad je već problem. Sad trebaš, znači da bi isplatio, dobio isplatu tog drugog dijela sredstava,
ti moraš ishoditi građevinsku dozvolu koja je 10.000 kuna i onda ostalo sve što navodi se to u tom. Znači građevinska dozvola, projektanti, geodeti, sve što treba. Jel? Kada je u pitanju proizvodnja jagoda, obitelj Brinjak, unatoč klimatski teškoj godini, je zadovoljna. Mi smo na tih 6.200-300 sadnica ubrali oko 3 tone jagoda, tako da s time smo prezadovoljni. Jel? Ono sve što je godina kako je trebala završiti, sve je bilo u najboljem redu do poziva iz agencije za plaćanje. E, čim je taj poziv došao, odmah to sad zbrka. Ta građevinska dozvola čeka se i po nekoliko mjeseci. Evo sad kažem, zvao sam već 15 projektanata da vidimo kak bi to najbrže moglo se napraviti da mogu dobiti taj ostatak svojih novaca, jel, koji su pisani u poslovnom planu. A Matija upozorava sve koji žele slično kao on da dva puta čitaju natječaj te da se o svemu dobro raspitaju. Napuštenih životinja kako po gradovima, tako i ruralnim područjima, nažalost, sve je više. Neka od rješenja su edukacija vlasnika, sterilizacija ili čipiranje. No, unatoč svemu, ovaj problem i dalje je izražen, a u skloništima kapaciteti su popunjeni. Mogu li pomoći kazne te strože provođenje zakona? Naša ekipa provjerila je kod članova Udruge za zaštitu životinja Njuškavi banditi. Odbor za doček je tu. Riječ je sve redom o napuštenim životinjama, a o njima sada vodi brigu Elvis Dermiček iz Trnave. Uz pse je cijeli život, a onima ostavljenima skrbi aktivno već 7 godina. Odnedavno vodi i Udrugu za zaštitu životinja pod simpatičnim nazivom Njuškavi banditi. Pomažemo u stvari napuštenim životinjama, većinom psima i macama koje su vlasnici nemarno odbacili, mi kupimo, liječimo, čipiramo, cijepimo, skrbimo se o njima i tražimo im nove domove. U skloništu udruge većinom su mješanci, no ima i čistokrvnih pasa poput haskija. I sam Elvis kaže, nije bitno, njemu su svi oni isti. Trenutno ih je na skrbi 45, a dio je kod volontera ili na plaćenom smještaju. Kao udruga intenzivno rade i na udomljavanju. Udomili smo ove godine sigurno 30 i više pasa, ali džaba kad koliko udomiš, kupiš nove. Svakodnevno dobivamo dojave sa svih strana, sa područja Slavonskog Broda, Đakova, Vinkovaca, Županje. Trudimo se što više pomoći, ali jednostavno smo nemoćni. Ja sam sam ovdje u skloništu, znači fizički sve moram odraditi sam. Cure su tu koje mi pomažu, volonterke, stvarno puno u vođenju stranice, provjerama, dogovorima, ali većina je na meni. I nije jednostavno, ali ja to stvarno volim. A koliko god se radilo o ljubavi, sve to iziskuje troškove. Hranu, novce za liječenje, ne znam, uzeli smo auto, treba ga otplatiti. Čovjek nam je dao bez novaca, mi sad skupljamo svaki mjesec. Uz ove sve troškove moramo odvojiti za taj auto, bez njega ne možemo funkcionirati. Tu je traktor, nemamo vode u skloništu, pa moramo dovoziti traktorom i svašta nešta, gorivo. Osoba dobrog srca ipak ima, tu su donacije, a Elvis kaže koliko god je u ovom poslu vidio lošega i negativnog, isto tako upoznao je i dobrih ljudi. Odličnu suradnju ima s veterinarima, a pomogla je i općina Trnava. Tu dolazimo i do jednog od ključnih problema napuštenih životinja. Proljeto smo dobili recimo donaciju 5000 kuna od općine namjenski za sterilizacije vlasničkih pasa. Mi kao udruga smo napravili projekt, poslali im i oni su nam uplatili novce, ali jako je slabo odaziv bio. Znači ljudi su imali besplatno, mi bi odvezli životinju, ne znam, mislim da se prijavilo jedno 10 vlasnika životinja za kastracije i sterilizacije. U ovom slučaju Dermiček dodaje sterilizacija je nužno zlo, a lokalne vlasti jako pomažu, mogle bi i više. Često se susretao i s negativnim komentarima, a jedno od rješenja vidi u čipiranju. Na taj način znao bi se vlasnik, te bi se primjereno mogao i kazniti. Smatram da bi jedino na taj način se moglo dotjerati u red. Mi smo pokušali na sve načine, ali mislim da kod nas ljudi jednostavno dok ne vide da treba je nešto odgovarati na takav način, ja mislim da bi se to pomoglo. Jednostavno, ako nije pas čipiran, ako je u dvorištu,
mora se čipirati, ako ne, u zakonu o zaštiti životinja lijepo stoji kolike su kazne u slučaju da je životinja nečipirana. Zakon o zaštiti životinja, dodaje, savršeno je napisan, no on bi se trebao i provoditi. Za kraj izdvaja nam jedan lijep slučaj. Prošle godine imali su teško bolesnu husky kujicu, a liječenje je koštalo 11.000 kuna. Ja sam bio u brizi, treba to platiti, skupiti uz ostale troškove. I evo, javila se gospođa koja je to sve platila iz Zagreba. Ja sam rekao da je to puno novaca, ali ona sve kaže, nebitno, ja to želim platiti, volim životinje. I takvih primjera ima puno, gdje ljudi odvoje i pola plaće. I imali smo slučaj gdje i po 10 kuna uplatila, nama je svaka donacija bitna. Nema, ma oni nemaju ništa, oni imaju nas. Ako i mi ne pomognemo, neće niko. Udruzi je plan otkupiti zemljište oko skloništa te ga urediti, a sve kako bi ovim četveronožnim ljepoticama i ljepotanima bilo što ugodnije, sve dok ne pronađu novi dom. Samo mi je problem kad mi hoće panika, hoću moći imati hranu. S ovim prilogom emisiju privodimo kraju, a mi se ponovno vidimo sljedeće nedjelje. Ostanite uz naš program. Doviđenja.